naše dvije glavne stvari za koje smo se zalagali do sada u Saboru i za koje se zalažemo su povećanje plaća, posebno onaj dio kad se je krenulo sa minimalnom plaćom, to je bila naša inicijativa. Drago nam je da to ide prema gore, ne onoliko koliko bi mi htjeli, ali ide prema gore. I druga stvar koja je, to je neradna nedjelja, posebno za trgovačke lance. To je program na kojem već radimo skoro 2 godine. On je sada došao u fazu da se o njemu raspravlja u Ministarstvu gospodarstva, da se o njemu već u 2 navrata raspravlja na sastancima parlamentarne većine koju saziva premijer Plenković i mi očekujemo uskoro da će prijedlog tog zakona biti u javnoj raspravi i da ćemo postići cilj, a to je da oni ljudi koji žele biti sa svojom obitelji nedjeljom budu sa svojom obitelji. A mi koji idemo kupovati po dućanima, kupovat ćemo subotom, kupovat ćemo ponedjeljkom.